Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, dok Isus govoraše mnoštvu, eto majke i braće njegove. Stajahu vani tražeći da s njime govore. Reče mu netko, evo majke tvoje i braće tvoje, vani stoje i traže da s tobom govore. Tomu koji mu to javi, on odgovori, tko je majka moja, tko li braća moja? I pruži ruku prema učenicima. Evo, reče, majke moje i braće moje, doista, tko god vrši volju oca mojega koji je na nebesima, taj mi je brat i sestra i majka. Dragi prijatelji u Kristu, evo ga napokon. Napokon da je i meni stiglo nešto što me jako veseli. Moram priznati da sam bio malo i ljubomoran kada je fra Mate imao prvi video za ovu našu smokvu, kada je mogao govoriti o našoj nebeskoj majci, jer se dogodilo da je upravo blagdan kraljice Krunice bio pod naš početak. Evo danas je napokon stigao i trenutak da ja mogu nešto o njoj reći, onoj koju jako volim, koju jako ljubim i onoj za koju znam da je velika, velika pomoć na putu našeg duhovnog rasta i ona za koju vjerujem u istinu da svaki put kada dođeš pod ovu Isusovu smokvu, ona te isto tamo čeka, jer ona je prva koja ovu riječ Gospodnju razmatra, koja ju čuva u svome srcu i koja nas može sigurno najbolje naučiti kako to činiti, kako biti s Gospodinom, kako ga slušati. Danas je blagdan prikazanja Blažene Djevice Marije. U hramu i Mariju su donijeli kao što su Isusa, kao što je Marija i Josip. Oni su donijeli Isusa, na isti način je Marija bila prikazana Gospodinu. I to je moja želja danas, kroz ovu meditaciju, vama prikazati nju, donijeti nju. O Mariji se može govoriti na jako puno načina. I može se govoriti o tolikoj ljepoti i o njezinoj posebnosti, ponajviše o njezinoj poniznosti, skrovitosti, jer duboko vjerujem da je to najbolji put u raj. Preojena skrivenost i poniznost do koje nam je cilj doći. Možda baš sakriti se po tu smoku, biti s Gospodinom, ali naravno ne da bi tamo ostali, nego da bi Gospodina donijeli onda drugima. Ne u nametljivosti, nego u svjedočanstvu ljubavi koju nam je Isus darovao, koji nam daruje po njegovoj majci i našoj majci. I zato ćemo pokušati danas Mariju pogledati s ove strane ovoga evanđelja koje nam je upravo navješteno, ovaj dio Mateva evanđelja, u kojem nam se može činiti, a i često se i čini, da kada Isus dolazi u dodir na neki način sa svojom majkom kroz evanđelja, kao da je otresit, kao da traži od nje da se odmakne i da dopusti nečem drugom. Možda čak na neki način, nije sigurno Isus otresiti i ljubi svoju majku i to se može prepoznati, ali želi i po njoj, želi i njoj, ali
i po njoj nama pokazati gdje je centar, što je ono najvažnije u našem životu. I to je Marija shvatila. Marija je učila, učila je zajedno sa svojim sinom. Učila je dok ga je nosila, učila je dok ga je rodila, učila je dok ga je odgajala, učila je cijelo ono vrijeme koje je bila s njim. Tako i danas uči. Jer uistinu najvažnija stvar u našem životu je slijediti volju Božju, slijediti volju Oca mojega. Doista, tko god vrši volju Oca mojega koji je na nebesima, taj mi je brat i sestra i majka. Nema ništa važnije u tvome životu, brate i sestro, nego slijediti volju Božju za tvoj život. Jer jedino tako ćemo uistinu biti sretni, zadovoljni, radosni i mirni. Samo ako ćemo u našem životu ispuniti volju Oca našega nebeskoga. Samo tako. A što su to onda točno činili oni na koje Isus pokazuje? Jer kada mu dolaze sviješću da evo ti majka, ovdje braća su tvoja, vani stoje i tražete da s tobom govore, Isus tomu koji mu to javi postavlja pitanje tko je majka moja i tko li braća moja i pruži ruku prema učenicima. Znači Isus pokazuje na svoje učenike da bi nas naučio. Pokazuje prema onima koji su tu da bi nas naučili. Govori, kao da Isus govori, evo, ovi ovdje su oni koje i vi trebate slijediti njihov primjer. A što su oni činili? Oni su sjedili do Isusa. Sjedili do njegovih nogu, slušali. Sjetite se Marte i Marije. Sjetite se Marije. Oni su slijedili njega. Sjetite se Petra, mi smo sve ostavili, gospodine, da bi pošli za tobom. I činili su ono što od njih tražio. Šaljem vas dva po dva. Sva mjesta. Idite i navještajte. Slušali, slijedili i činili. To su tri stvari koje su učenici činili, radili. To su tri stvari na koje nas Isus poziva. To je volja Oca našega nebeskoga. Slijediti, slušati i činiti ono što nam Isus kaže. I zato je ova smokva toliko važna. Zato je riječ Isusova toliko važna. Da ju čujemo, da ju prihvatimo, da ju shvatimo i da živimo po njoj. Da živimo tu riječ. Ali postoji opet jedna posebnost. Ta je posebnost Marija. Zamislite tu situaciju da dolazite, da tražite svoga sina i da vam on kaže, ovi ovdje su meni važni. A njih pokazuje. Ti ostaneš vani. Kako bi u tom trenutku mi reagirali? Može to dobar ispit savjesti da kada Isus pokaže na nekog drugog, a ne na tebe, da se zapitaš kako ti reagiraš u tim situacijama. Kada neko drugi iskače, kada nisam ja onaj koji je prvi, nego kada je neko drugi tu. Marija je reagirala onako kako treba reagirati svetac. Marija je prihvatila. Prihvatila je sve što dolazi od sina njezinog. Jer već je došla do tog stupnja odnosa sa svojim sinom da je mogla prihvatiti sve. Događaju se situacije kada ga je pitala zašto si nam to učinio, sine, i takve situacije, ali došla je sada u ovom trenutku da može to sve prihvatiti. I to je ono što je toliko lijepo, to je ono što je toliko privlačno u našoj majci, a to je da je ona u skrovitosti i poniznosti rasla. Rasla s Isusom, gledajući ga, dopuštajući da nekada kaže i ono što će zaboliti srce, zaboliti dušu, ali skrovitosti i poniznosti gledati ga i rasti, rasti zajedno s njime. To nas uči naša majka. To ja vama želim danas na ovaj blagdan prikazanja blažene djevice Marije prikazati. Skrovitost i poniznost Marinu. Da bi slijedio volju Oca Nebeskoga, dragi brate i draga sestra, potrebno je slušati Isusa,
slijediti ga, činiti ono što nam on kaže, što on traži. To ćeš najbolje učiniti ako ćeš dopustiti ovoj nebeskoj majci da te pouči, jer ona će te najbolje poučiti kako vršiti volju Oca našega nebeskoga. Dragi prijatelji u Kristu, Bog vas ljubi.